danas u Imotskome, čestitam dan grada, blagdan gospod Anđela koji je sutra. Zahvaljujem gradonačelniku Budaliću, svim načelnicima ovdje u Imotskoj krajini s kojima smo se danas susreli, razgovarali o razvoju ovoga dijela Hrvatske, o bitnim projektima koji će unaprijediti kvalitetu života u Imotskoj krajini. Prije svega bolja prometna povezanost, veća ulaganja u infrastrukturu, u ovom konkretnom slučaju u predškolski odgoj, dakle dječji vrtići, ovo je dio Hrvatske gdje imamo pozitivne i vrlo dobre demografske trendove, dakle suprotno od onoga što je generalni trend na razini države i stoga čestitam svima ovdje i na poticajnim mjerama kao što smo imali prigode vidjeti. Evo sam grad Imotski za prvo dijete daje 10.000 kuna, za drugo 20, za treće 50, u okviru svojih mogućnosti i ove manje općine ovdje u Imotskoj krajini također potiču demografski razvoj, što u svakom slučaju zahtjeva i adekvatnu reakciju sa strane države, a to je prije svega pomoć u financiranju i izgradnji novih dječjih vrtića ili nadogradnji postojećih. I dogovorili smo na ovom sastanku da ćemo nastojati kombinirati sredstva koja su na raspolaganju, bilo da su europska ili nacionalna, i kroz Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Ministarstvo graditeljstva, Ministarstvo poljoprivrede, Ministarstvo regionalnog razvoja, Državni ured za demografiju i mlade, napraviti jedan blending tih izvora i iznaći sredstva koje inače, s obzirom na svoje fiskalne kapacitete, ove općine same teško da mogu isfinancirati. I logika koju ćemo ovdje primijeniti je pomoći onima koji su dobri. Dakle, nije dobro ako u dijelovima Hrvatske imamo manjak vrtića, manjak jaslica, ta djeca ostaju u kući i ne mogu biti adekvatno upisana i stoga je to u konačnici velika odgovornost na nama da se to realizira.